Dragi moji gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam preporučiti koji se smatraju najvažnijim vitaminima koji mogu svima vama pomoći ukoliko imate problema sa samim uhom, specijalno jedan oboljenje ili simptom koji se naziva tinnitus. Veliki broj vas od ovoga pati dugog niza mjeseci i godina, nikako ne možete riješiti i u današnjoj emisiji ću vam reći zapravo zašto je to toliki problem da vi ovu vrstu bolesti trajno izliječite. Međutim, određeni broj vitamina itekako vam može pomoći, to ću vam reći u drugom dijelu emisije, reći ću vam koje su točno preporučene dnevne doze. Zujanje u ušima ili tinnitus je česti problem koji se javlja povezano sa drugim stanjima. Tinnitus je simptom, a ne bolest, koji pacijenti doživljavaju kao zvukove u obliku šuma ili zujanje u jednom ili oba uha, a da pritom nije prisutan podražajni zvuk u samome okruženju. I ono što mi danas znamo po istraživanjima, otprilike 15 do 20% osoba koji imaju problema sa samim uhom u odrasloj populaciji će jednom u životu doživjeti ovakvu vrstu tegove. Rekao sam, to nije specijalno loša bolest iz nekakve razmišljanja težine samih simptoma, međutim može značajno onemogućiti nekakvu normalnu kvalitetu vašega života. Ako se ne riješi, u najgorim slučajevima dugotrajno uzrokuje nesanicu pa čak i depresiju. Tinnitus se može pogoršati sa vremenom, no ako je liječenje uspješno, usmjereno je prema liječenju temeljnog uzroka. I to je glavni razlog zašto vi nikada ne možete izliječiti probleme sa vašim tinnitusom. Jer kao što ću vam sada reći, postoji izuzetno veliki broj razloga zašto imate tinnitus. Vi ako ne znate točan uzrok bolesti i sami problemi sa uhom nikada neće izaći jer vi ne znate izliječiti temeljni uzrok samoga oboljenja. Brojna medicinska stanja mogu uzrokovati i pogoršati tinnitus. U mnogim slučajevima točan uzrok se nikada ne pronađe. Istraživanja pokazuju da su neki od slučajeva tinnitusa uzrokovani pretjeranom osjetljivošću živčanih stanica koji vode do uha, od uha i do mozga te krivim prepoznavanjem signala u samom centru za mozgu. Neuroni ne služe samo za prenos signala, već komuniciraju i sa drugim neuronima razmjenjujući same situacije. Ono što je bitno za reći, naš mozak ne služi samo kao jedan sklop samih neurona, nego ti neuroni, ukoliko su preosjetljivi i specijalno ukoliko su vezani za naše uho, često ćete imati sami tinnitus. Dalje razmišljate, uho i mozak djeluju selekcijski, prilagođavajući se da budu osjetljivi na one podražaje koje percipiraju kao bitne, te ignoriraju one podatke koje smatraju nevažnom bukom i suvišnim opterećenjem. Radi se o vrlo složenom i osjetljivom sustavu koji još uvijek nije do kraja istražen. I isto tako, reći, ako imate određeni poremećaj, funkcioniranja mozga direktno sa vašim uhom, često može dovesti do ovoga samoga tinnitusa. Isto tako vodite računa, među fizički opipljive uzroke zujanja u ušima obrajamo oštećenje stanica unutarnjeg uha. Male, delikatne dlačice u unutarnjem uhu osjećaju pritisak zvučnih valova, što izaziva oslobađanje električnih signala kroz slušni živac do mozga. Vaš mozak interpretira ove signale kao zvuk, a kad su neke od tih stanica oštećene, signali više ne dopiru iz uha do centra za sluh, pa neuroni više ne prenose signale. Sada prisluškuju zdrave neurone i tako stvaraju pozadinske zvukove. I o tome vodite računa. Jedan od onih simptoma zašto vi imate problema sa samim tinnitusom, bit će problemi sa ovom vratnom kralježnicom. U velikom broju slučajeva vi ste jedna od tih osoba i to je jedan od najčešćih razloga zašto ja liječim moje pacijente od tinnitusa, bit će problemi ili disfunkcija kralježnice. Isto tako vodite računa. Svi vi moji dragi gledatelji koji imate problema sa krvožilnim sustavom, specijalno imate problema sa visokim krvnim tlakom i probleme sa normalnom funkcijom srca i krvnih žila, u velikom broju slučajeva je jedan od uzroka zašto imate sami tinnitus. Možemo isto tako voditi računa na najčešći uzroci tinnitusa su vezani uho su senzoneuralni gubitak sluha, koji obično nastane nakon 60. godine života kao posljedica nepovratnog gubitka slušne funkcije samih stanica. Zatim kratkotrajna i dugotrajna izloženost velikoj buci, te bolest srednjeg uha pod nazivom otoskleroza ili cerunem zvukovoda, što itekako vodite računa. Nećete vjerovati, moji dragi gledatelji, sam tinnitus
može uzrokovati i anemija. Možete tinnitus imati specijalno posljedica vezano problema sa samom štitnjačom. Kada ste zadnji puta, moji dragi gledatelji, razmišljali da poremećaj štitnjače utječu na funkcioniranje uha? Dakle, vjerojatno nikada. Možda ne bi bilo loše provjeriti ovu situaciju. Dakle, vodite računa da određene vrsti lijekova itekako mogu pogoršati tinnitus. Možemo reći, pušenje i pijanje previše alkohola isto tako povezane su sa samim tinnitusom. Međutim, specijalno lijekovi kao što su antibiotici, kao što su polimiksin, eritromicin, vankomicin i neomicin, lijekovi pored raka, mekloteramin, vinkistrin, diuretici, kininski lijekovi, antidepresivi, aspirin u velikim dozama itekako mogu uzrokovati da vi imate sami tinnitus. Jeste li ikada, moji dragi gledatelji, razmišljali o tome da lijekove koje konzumirate uzrokuje vaš tinnitus? Ajde drugi puta, budite dobri, pa lijepo se posavjetujte sa vašim liječnicima koji su vama prepisali te lijekove koje pijete, pa lijepo pročite one nuspojave i moguće da ako se riješite probleme ovoga tipa, da riješite i situaciju sa samim tinnitusom. Tinnitus itekako bude vezan sa određenim situacijama, čak koji se naziva Menierova bolest, apsolutno vezano od problema sa Eustachijevom cijevi, čak stres i depresija i puno toga, dakle, vama može uzrokovati tinnitus. Dakle, deseci različitih uzroka, potenciraju tinnitus. Tinnitus i vi, kada ne znate što je zapravo uzrok, nikada ne možete izliječiti ovu bolest. Međutim, za današnju emisiju vam je najbitnije reći, postoje određene vrsta vitamina koji su u znanstvenim studijama pokazani da su u kroničnom nedostatku kod osoba koji imaju sami tinnitus. I vi kada uzimate ove vitamine, što ne bi bilo loše, dakle možete preventivno djelovati na puno od ovih oboljenja koje sam vam rekao i na prirodan način smanjiti rizik od nastanka samoga tinnitusa. I zato vodite, dragi računa. Najvažniji vitamin prije svega će vam biti vitamin A. I u obliku dodataka prehrane će vam trebati od 10.000 do 15.000 internacionalnih jedinica dnevno. Ili uzimajte hranu bogatu vitaminom A. Jako je bitan za zdravlje uha jer pojačava imunitet, prirodno smanjuje upalu, sprečava nastanak infekcija i jača mukozne membrane. Ako imate mogućnost, kupite vitamin A sa karotedoidnim kompleksom i ova izvanredna situacija za vaše zdravlje. Dakle, vodite mi računa, moji dragi gledatelji, dakle, vitamin A ima potentnu mogućnost podržavanja zdravlja vašega uha. Uvijek možete uzimati hranu bogatu vitaminom A, što je izvanredno dobro, međutim možda vam je za prvu ruku preporučeno da pronađete kvalitetnog proizvođača dodataka prehrani i uzmite nešto što naziva vitamin A sa beta-karotenoidnim kompleksom. Ove dvije supstance izvanredno zajednički djeluju i mogu bi vam značajno pomoći. Drugi vitamin koji itekako trebate su obavezno vitamin B kompleksa. U obliku dodataka prehrani se uzima od 30 do 50 mg 3 puta dnevno. Uz kompleks vitamina B uzimajte dodatno vitamin B12 ili kobalamin, oko 1000 mikrograma dnevno. Vitamini B skupine su esencijalni za zdravi sluh, smanjuju tlak u uhu i danas znamo da osobe koje imaju kroničan nedostatak vitamina B imaju problema sa samim uhom. Dakle, vitamin B kompleksa se uvijek uzimaju kao vitamini u zajedničkoj formi. Ono što vodite računa, dakle, kupite dodatke prehrane vitamina B kompleksa, dakle 3 puta dnevno se uzima i jako je bitno za reći ovaj vitamin B12 ili kobalamin, njega uzimate u dodatnoj povećanoj, preporučenoj dnevnoj dozi nekoliko tjedana zaredom, pa onda vidite da li ova situacija vama pomaže. Izvanredno, dakle možete razmišljati na namirnice kao što su životinjska jetra, bubrezi, sardine, organska govedina, tuna, prehrambeni kvasac, pastrva, losos, organsko mlijeko i organska jaja su nevjerojatno, krcate namirnice bogate sa vitaminom B. I treći vitamin koji po znanstvenim studijima značajno podržava zdravlje vašega uha biti će nešto što mi nazivamo vitamin E. Kada govorimo o vitaminu E, preporučit ću vam od 150 do 200 internacionalnih jedinica dnevno u obliku dodataka prehrane. Ovo je snažni antioksidans koji povećava cirkulaciju u uhu. Uzimajte alfa-tokoferol ili hranu poput ulje pšeničnih lica, sjemenke suncokreta, bademi, ulje češnjak, bademo ulje, pinjoli, kikiriki, atlantski losos, avokado, crvena paprika i puno toga, ima visoku koncentraciju ovoga vitamina.
Još jednom, moji dragi gledatelji, napominjem, apsolutno vitamin E, vitamini B kompleksa, specijalno vitamin B12 i vitamin A su vitamini koji bi vam mogli značajno pomoći zdravlju vašega uha i smanjiti sve one simptome vezane uz tinnitus. Još par informacija koje morate itekako voditi računa. Redovito jedite ananas, češnjak, kelp ili morsko povrće, može vam značajno pomoći. I apsolutno iz prehrane izbacite šećer, alkohol, cigarete i na minimum uzimajte kofein. Dakle, svi vi koji imate tinnitus, kada pušite, kada konzumirate alkohol, kada konzumirate sami šećer i specijalno kad uzimate kofein u imalo većim dnevnim dozama, to je onu kavu koju pijete, značajno možete povećati rizik od gorih simptoma vezanih za sami tinnitus. Dakle, moji dragi gledatelji, vodite računa o ovome. Ključ vašeg trajnog izlječenja bolesti će biti naći temeljni uzrok bolesti i onda ga prirodno liječiti. A ovi vitamini itekako mogu pomoći da vi budete na punoj boljoj situaciji vezani za sami tinnitus. Zadnjih 25 godina i nakon završetka fakulteta liječim pacijente danas iz cijeloga svijeta. Moja osobna specijalnost je da vas putem nutricionizma i prirodnih lijekova preveniram i naučim kako da liječite bilo koju bolest modernog čovjeka. Isto tako, ako ste osoba koja ima problema sa zglobovima, leđima, artritisima, koljena, kukova i sl., onda možete doći u moju ordinaciju gdje ćemo koristiti medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa mojim metodama prirodnih liječenja i programima da izliječimo vaše tegobe. Imate dvije mogućnosti kako ja vam mogu pomoći. Prva opcija je da dođete u moju ordinaciju i zato ukoliko želite nazovite broj telefona +385 98 91 79 200. Isto tako nas možete kontaktirati putem Vibera ili Whatsappa gdje možete dogovoriti liječenje u ordinaciji. Druga opcija moje pomoći svima vama biti će moje telefonske konsultacije. I zato svi vi koji me sada slušate iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike, Bliskog istoka, Australije ili Azije, ja vam danas radim sa cijelim svijetom, možete odmah nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje konsultacije. Ja ću vam, drage volje, pomoći i naučiti vas kako se putem prirodnih lijekova i nutricionizma liječe vaše bolesti. Isto tako sam autor 3 knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove moje 3 knjige vas uče kako da znate sami sebe obraniti od najgorih bolesti modernog čovjeka. Sve ove 3 knjige imate sada odmah kupiti na mojoj službenoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski jezik i na druge jezike. Sve informacije imate na mojoj internetskoj stranici. Iskoristite mogućnost, ja ću vam, drage volje, pomoći ili u ordinaciji ili putem telefonskih konzultacija iz bilo kojeg kraja svijeta, slobodno mi se javite.